Moj sljedeći gost je Župan Ličko-Senski i predsjednik stranke Lipo Darko Milinović. Dobar vam dan, dobrodošli u Newsroom. Dobar dan vama i svim našim odnosno vašim gledateljima, naročito u ličko županiji, ali i diljem Hrvatske. E, polako se svi pripremaju za lokalne izbore. Lokalni mediji u Ličko-Senskoj županiji objavili su i prve ankete. Po njima čini se da ćete bez previše zabrinjavajućih elemenata osigurati još četiri godine za sebe i svoju stranku. Gode ankete, kao i uvijek, ali mi u stranci Lipo, vodstvo stranke Lipo, se previše ne oslanja na te e, ankete, kažem godinam, zadovoljni smo s njima ali ono nas e, samo još upozorava na to da moramo još više prioniti poslu stranka, lipo postoji e, dva mjeseca i u tom periodu smo uspjeli probuditi, probuditi, emociju kod glasača u Ličko-sempskoj županiji ali moram reći i šire jer mi imamo i članove stranke i van granica Ličko-semske županije i što nam je drago, ali naročito velim, uspjeli smo probuditi emociju dole u Ličko-Sjenskoj županiji imamo između 1500 i 2000 članova i to smo napravili samo u dva mjeseca postojanja. Ne tako davno, vi ste morali još jednom provjeravati svoju poziciju jer je ličko senjska županija bila dovedena u situaciju u kojoj su se morali ponoviti izbori. Rezultat je bio više manje, čini mi se, isti i nakon tih izbora kad promatramo odnos prije svega vas i vaše bivše stranke HDZ. Što sada očekujete odnosno što priželjkujete nakon ovih izbora. Pravo ste prijevremeni izbori su danas se to pokazalo bili nepotrebni, odnos je bio isti, opet je netko morao sjesti s nekim i dogovoriti funkcioniranje, a nama su EU projekti kasnili više od gotovo godinu dana ja očekujem pobjedu i to ne samo svoju očekujem pobjedu u novalji u otočcu u senju u gradu gospiću u brinju u lovincu u karlobagu i da ne nabrajam ja sam uvjeren da ćemo biti hit hrvatske ovih izbora jer kao što sam rekao u politici morate znati probuditi emociju kod birača a mi smo to dole u ličko senskoj županiji uspjeli, ali ne samo emociju, uspjeli smo pokazati da znamo upravljati općinama i gradovima gdje smo trenutno na čelu. E, gospodine Milinoviću, HDZ vam ovaj puta u susret šalje novog izazivača ne onog koji je s vama odmjeravao snage na ovim izvanrednim izborima. Vrlo zanimljiv kandidat. Pa možda za vas novoga, ja sam tog istog kandidata pobjedio, zapravo pomeo politički to rečeno, jer je on tada bio kandidat neke druge političke opcije. Dakle, on nije novi, on je na političkoj sceni koliko i ja nešto je mlađi. Ali moram reći da me iznenadio, zapravo i mnoge u Ličko-Semskoj županiji iznenadio upravo taj kandidat, jer politika je onaj najstariji zanad, što bi se rekla na svijetu, ali moraš imati kiču, moraš biti vjerodostojan. A rekao bi Abraham Lincoln, Neke ljude možeš varati neko vrijeme, ali sve ljude ne možeš varati sve vrijeme. Moramo sada pojasniti gledateljima koji ne prate dovoljno detaljnu situaciju u Ličko-Senjskoj župani. Riječ je o, o gospodinu Petriju koji bi trebao biti HDZ-ov kandidat. Dakle, u tom smislu je novi izazivač da. u ime HDZ-a vama u odnosu na prošle izbore. Međutim, riječ je također o čovjeku koji je surađivao s kojim sve strankama do sada? Pa on je bio u Hrvatskoj demokratskoj zajednici kada smo ja i njegov pokojni otac i gospodin Miroslav Petri, o kojem je sve najbolje bili takmaci 2001. godine, pobjedio sam na unutarstranačkim izborima, tada su njih dva, odnosno gospodin Ernest Petri, otišao u HIP, pa onda nakon toga u Hrvatski blok, pa nakon toga u Most, pa nakon toga u, u Hrvatsku narodnu stranku, pa je bio na listi e, SDP-a kao e, drugi kandidat da bi se evo nedavno vratio u Hrvatsku e, demokratsku zajednicu. Opisa, opisao je puni krug, čini mi se, politički. Pa ne vidim stranku s kojom e, nije e, surađivao, osim možda ne znam haesesa čini mi se pripremajući se za ovu emisiju poslali ste mi jednu fotografiju koju ćemo sada pokazati i našim gledateljima a vas ću zamoliti da mi objasnite o čemu je riječ odnosno što se nalazi na ovoj fotografiji pa na toj fotografiji se nalazi oko 400 zahtjeva za ispisnicu iz hrvatske demokratske zajednice to su jedni častni ljudi koji su prije svega htjeli upoznati vodstvo stranke na nacionalnoj razini pa i na Županijskoj da su nezadovoljni politikom i čini mi se kandidaturom, odnosno odabirom kandidata za lokalne izbore. Tu je negdje oko 400 takvih ispisnica i oni će od sutra ili ovih dana postati članovi nove najjače političke stranke regionalne desnog centra stranke e, Lipo. Znači, riječ je o 400 ljudi koji napuštaju Ličko-Senski HDZ i prelaze k vama. Tako je, većina njih na ovom što ste po, pri, pokazali, oni će svi postati ili već e, jesu članovi stranke Lipo, a neki od e, e, ljudi koje ja poznam su izašli iz HDZ-a i priključili se nekim drugim političkim opcijama. E, dobro, znači li, znači li spričam se, znači li to da je onda lipo frakcija nekadašnjeg HDZ-a ili ne, je to ne, HDZ ne, to... koji je većinom krenuo za vama i znači ne. li to da ostajete onda u tom istom bazenu u kojem ste i do sada mi funkcionirali? U svakom, mi u svakom slučaju, dakle, podpredsjednici, jedna od podpredsjednica naše stranke do, do neki dan članica HSLS-a, što znači da stranka Lipo zahvaća široki politički spektar centra i desnog Grazie. To oni koji žele diskreditirati ili pokažu da smo mi, pa znaju reći i odmetnici od HDZ-a, moram vam i to napomenuti, od 2000 članova, samo je, evo, 400 članova Hrvatske demokratske, bivših članova Hrvatske demokratske zajednice, a ostali su svi ili nikada nisu bili u politici i ono što vam moram reći, ne samo da smo najmlađa politička stranka u Hrvatskoj, jer smo osnovani prije dva mjeseca, nego smo i najmanja, odnosno najmlađa po broju ili po srednjoj dobi. Dakle, negdje oko 40 godina je dob onih koji su danas članovi stranke Lipo u Ličko-Senskoj županiji. Naš kandidat za grad Gospić će biti mladi demograf, još stranka nije donesla odluku, Nikola Šimulić, znanstvenik, nedavno nam je pristupio Ivan Suknajić, dobitnik tri dekanove nagrade, dečko čovjek, ne znam kako bi ga nazvao, 24 godine. I evo, to su samo jedni od predstavnika, oni koji danas predstavljaju novu političku opciju desnog centra u Ličko-Senjskoj županiji. Naravno, da pikiramo, reći to tako, na isto biračko tijelo, ali naš su horizonti, naše biračko tijelo je puno šire nego što je biračko tijelo Hrvatske demokratske zajednice. Znači li to da nakon ovih izbora počinjete razmišljati i o tome da se izborite i za predstavnika like iz svojih redova i u saboru to je bliska i daleka budućnost dakle o tome ćemo razgovarati za tri godine ali moram reći naš je fokus ličko senjska županija i učinit ćemo sve da ličko senjska županija dakle novalja naše primorje otoci lika krbava Gacka, bude prepoznatljiva na nacionalnoj razini jer to je jedan od motiva i organizacije odnosno stvaranje nove političke opcije lipo da budemo prisutni i na nacionalnoj razini jer ovoga trenutka nema ličko senjska županija pravog političkog predstavnika u zagrebu i to je problem Zamolit ću vas da prokomentiramo i u malo šire čitavu ovu priču sa lokalnim izborima koji su pred nama. Za početak poslušat ćemo ministra Horvata i njegovu izjavu koju je dao jučer nakon što je Vanđelić konačno potvrđen kao šef fonda za obnovu nakon potresa u punom mandatu. Iz te izjave dalo se iščitati što je mučilo članove vaše bivše stranke prije nego što su u konačnici Vanđeliću ipak poklonili povjerenje. Dakle, ključni trigger će biti kada se vidi da je obnova pokrenuta i na zadovoljavajući način. Ako ona neće biti pokrenuta na zadovoljavajući, ja ću samo otići bez da ikoga pitam. A ako bude na zadovoljavajući način, ja ću dakle pitati glavne dionike cijelog procesa, jesu li zadovoljni, da li je to dovoljno uspostavljeno, da li je uhodano i da li ja mogu otići i raditi nešto drugo. A, jeste li doživjeli vi uh, kao neki uh, način ljut, izraz ljutnje premijerove izjave posljednjih dana nakon što ste odustali od kandidature za gradonačelnika Zagreba, kada se počelo govoriti o tome da bi se i natječaj mogao poništiti, kada se počelo inzistirati na tome da ste biti samo privremeno ovdje? Nisam ja na taj način to gledao uopće. I vidite na kraju krajeva da je razvoj događaja logičan i racionalan. Dakle, nije riječ o nikakvim jamstvima, ja sam ocijenio, a je takvog je mišljenja bilo i upravno vijeće da paralelno dva posla ovako zahtjevna raditi je potpuno nemoguće. Dali smo kolegi Vanđeliću mogućnost da odabere čime se želi u životu baviti, odredio se i potvrdio nam vrlo jasno i egzaktno da neće biti kandidat u ovim lokalnim izborima na ničoj strani, da će svoj puni radni angažman i svu svoju sposobnost usmjeriti kao ustrojavanju fonda i pokretanju obnove, mi mu vjerujemo i zbog toga i takva odluka Upravnog vijeću da vama ne bi bilo prihvatljivo da je recimo gospodin Ivanđelić bio neovisni kandidat na izbore? Ja na ne barna. bi sad o tome rekla kazala. Dakle, meni je bilo bitno što budući ravnatelj želi i koliko svog poslovnog angažmana želi usmjeriti spram ustrojavanja institucije koja je ključna i odgovorna za obnovu Grada Zagreba. Istog trenutka kada je otklonjena bilo kakva mogućnost o bilo kakvim političkim trenutnim aranžmanima, već funo, pu, puno fokusiranje na obnovu Grada Zagreba, Zagrebačke, Krapinsko-zagorske, Sisačko-moslavačke i Karlovačke županije, mislim da smo relativno brzo došli do konačnog zaključka. Manje od 24 sata kasnije sam Vanđelić u novoj izjavi otkriva da je ovaj dogovor ili primjer, je, kako god ćemo ga nazvati, sigurno vrlo kratkog roka. Možete li pojasniti na tu jučerašnju izjavu i vas i gospodina Horvata gdje je rečeno da ste vi običali da se nećete politički aktivirati? Uh, ja takvu izjavu nisam dao, to ste krivo čuli. Uh, ako je neko drugi dao izjave, morate njega pitati za pojašnjenje. Ministar Horvat je bio tamo da ste vi dali obećanje, stajali ste pored njega. Pa dobro, ali ja ne mogu davati objašnjenja za njegove izjave, niti Kanin komentira. Dakle, ja nikakva obećanja u smislu uh, vezivanja posla ravnatelja s bilo s čim, dakle bilo kakvim naknadnim radnjama, niti bi prihvatio, niti oni postoje. Za mene je tak nešto neprihvatljivo ponašanje. Znači, moguće da se vi dalje politički aktivirate? Ne, ja sam rekao jučer sam, dakle, da na ovim lokalnim izborima se nemam namjeru politički aktivirati. Ne bi bilo ni pristojno, ne bi bilo ni prirodno, ne mogu uz ovaj posao koji radim još raditi kampanju. To je nemoguće. Dakle, ja se na ovim lokalnim izborima sigurno neću kandidirati. A kasnije? Pa o tom potom. Ajmo prvo vidjeti kako ću ovo napraviti. Ako ovo napravim loše, neću ja biti zadovoljan sam sa sobom, a vjerovatno ni vi sa mnom. Gospodine Milinoviću, kako se vama čini a, ova situacija sa kandidatom HDZ-a za gradonačelnika Zagreba? A, djelovalo je kao da je Andrej Plenković velike nade polagao u Vanđelića, onda se počeo ljutiti na njega. Sada je čini se jasno da je strahovao čak i od toga da bi Vanđelić ipak išao na ove izbore, ali s nekim drugim. Dakle, kad bi to komentirao, ja ne znam kome više šteti e, ova izjava. Da li ova izjava više šteti Hrvatskoj demokratskoj zajednici ili gospodinu Vanđeliću. Dakle, evidentno je i da je i zakon e, Lex Vanđelić donešen da ne moraš biti e, u mjestu prebivlašta šest mjeseci da bi se kandidirao i cijela hrvatska javnost zna da je on trebao biti kandidat Hrvatske demokratske zajednice za grad Zagrebi. Mislim da je Hrvatska demokratska zajednica dobrano uzdrmana bila i sad je e, poglavito ovdje u Zagrebu iz kojih razloga Vanđelić nije kandidat, o tome ja ne mogu špekulirati. No, međutim, ovo, ja moram reći, i diskreditira i gospodina Vanđelića. Evidentno i kroz ovo da je on ustuknuo ne se da bi postao ravnatelj fonda, da bi sada opet naglasio da je to samo za danas. Ja mislim da se s ovom izjavom, opet kažem, ne znam ko više diskreditira sam sebe, Vanđelić ili Hrvatska demokratska zajednica, ja mislim ovako kao dugogodišnji političar da nakon ove izjave Evanđelića on nema nikakve šanse u budućnosti. Jer što je percepcija, rekao je Einstein, lakše je razbiti atom nego percepciju, dakle da je prisiljen povući kandidaturu i obećati da se neće kandidirati na ovim lokalnim izborima i to je percepcija da je u ovome trenutku njemu bitnije biti direktor fonda a opet ako se za ne znam godinu dvije ili tri kandidira e, za nešto e, drugo postaje jednostavno rečeno e, nevjerodostojan barem je to moja percepcija i percepcija u politici je m, jako bitna e, čini mi se da će na ovim izborima biti puno igrača s klupe od Filipovića koji mora uskočiti uh, umjesto uh, Vanđelića preko, recimo, Kapelija koji ide, iako je do jučer uh, HDZ otvoreno uh, tvrdio da će nastojati poslati Butkovića preko Petrija u Ličkoj Senjskoj županiji. I SDP ima sličnu situaciju sa Klisovićem u Zagrebu. Uh, što to govori o stanju u tim strankama? Pa ja mislim da govori da nije dobro stanje. Jer rekao sam na početku ove emisije teško je angažirati, ljudima je dosta politike i teško je angažirati nove ljude u politici. Sad i HDZ i SDP bi imali problem u dva mjeseca učlaniti 2000 novih članova kao što smo napravili mi u stranci Lipo. Dakle, mislim da ovo govori zapravo o kadrovskom deficitu, pa i u panici i u jednim i u drugim redovima, jer kroz izborne rezultate će se mjeriti uspješnost i Andreja Plenkovića kao predsjednika stranke i Peđe Grbina kao predsjednika SDP-a. Zato je, čini mi se, Andrej Plenković htio angažirati, evo kako mediji nagađaju i Olega Butkovića kao čovjeka koji je prihvatljiv tom centru, a u, u Primorsko-Goranskoj županiji bez centra, pa iz lijevog centra ne možete eh, dobiti izbore. Došli su sad do kapelija i jednostavno plasirajući u medije svoje kandidate i onda kad ulaze kandidati, kao što ste vi rekli, sklupe, to nije dobro za stranku, to bi isto bilo kao da sad umjesto mene za župana ličko-senjskog ide netko drugi to je potpis poraza na tim izborima. A i ti ljudi se zapravo nalaze, čini mi se u vrlo nezahvalnoj situaciji jer od prvog dana se moraju braniti i prije nego što imaju eventualnu mogućnost predstaviti svoje programe od toga da su bili rezervno alibi rješenje. Da, pa to je, to je, to je, to je u smislu toliko loše da, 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 da se ja čudim velikim strankama da zapravo rade na takav način. To vam opet opet ću ja u percepciju, to mi kao ono, nemamo koga, pa ajde ti. Dakle, svi, evo, vi ste spomenuli Olega Butkovića, ovdje Vanđelića e, i ne znam kojeg ste još kandidata. Spomenuli. Pa Petri nekako se od Petri, da, Petri, Kustića Petri, Petri očekivalo je, da... je, dakle, Petri je treći kandidat. Bio je gospodin Kustić, e, pa Stilinović, e, pa Petri, pa Dražen Jurković, e, moj kolega, državni tajnik. Dakle, e, i onda kad ti utrčiš e, sklupe, Dakle, ono, nema kopa pa evo, ajde sad ti, zamolit te da se sad ti kandidiraš. Evo, to je e, takva percepcija e, igrača sa klupe Poznajete odnose u HDZ-u. E, kako vi doživljate ovu situaciju sa Butkovićem? E, zašto se on opira o tome prema dostupnim informacijama da bude kandidat za Župana? Što mislite, zašto ga je možda Plenković e, želio vidjeti u toj ulozi? <laughs> ja mislim dakle da je uopće bilo da bi bilo opće zaprepaštenje i iznenađenje da sad sa ministarske pozicije idete u kandidaturu za župana to opet vam kažem govori o panici unutar Hrvatske demokratske zajednice ministar butković je jedan od najuspješnijih barem tako javnost sudi ministar koji ima mega projekt projekt svih projekata to je nacionalni projekt Pelješki most i ja na njegovom mjestu nema šanse da bi pristao ne umanjujući ulogu župana, ali kada ste ministar i kada imate takve projekte za završiti, ja mislim da to govori samo o deficitu kadra i e, koji vlada e, naročito na lokalnoj razini u pojedinim sredinama hadezea i mislim da je e, vrlo logično da oleg butković ja ne znam ako je dobio tu ponudu da je to e, odbio on je ministar i on ima E, tri godine ministarskog e, posla završiti e, projekte koje e, je započeo. Premijer sa najbližim suradnicima već intenzivno obilazi županije. Pamtimo i onaj desant ministara na liku za vrijeme onih izvanrednih izbora koji su se odvili prije nešto više, čini mi se, od godinu dana. Očekujete li ponovno a, tako masovan dolazak ministara u Ličko-Sensku županiju? Tada je bilo dana kad su po dva, tri odjednom bili. Bilo je dana kad su spavali tamo tjedan dana, ministri se nisu micali iz Ličko-Senjske županije i ono što su uspjeli od toga, HDZ imao dvije godine prije na čelu s menom 60%, uspjeli su to nekako nagurati na posto ali i to je bumerang koji se vraća sjetimo se poruka i sad je dobro vrijeme rezimea i da vidimo što se od tih poruka napravilo. Ono što ja znam da mi u Ličko-Senskoj županiji ajde recimo to najbrži prst, ali moram pohvaliti Andreja Plenkovića, gurnuo je taj najbrži prst u povijest kao natječaj, da smo mi od 60 milijuna kuna u Ličko-Senskoj županiji dobili ravno nula kuna. Dakle, izbori su ovijek rezime ne onoga što smo napravili iza toga i mislim da će to birači prepoznati na idućim lokalnim izborima za nepuna tri mjeseca. E, za sam kraj dva pitanja, odnosno molim vas dva komentara vezano za nacionalne aktualnosti. Za početak, vjerujete li vi u priče poput one da je e, rektor Boras došao na neurologiju kako bi tamo obavio e, stomatološke konzultacije e, i to takve da u njima ne postoji trag, ali se nisu mogle obaviti telefonom i da je slučajno došao baš sa suprugom i da su se našle dvije doze cijepiva viška. To je znak da Hrvatska dakle moderna europska država još uvijek nije uređena na onakav način kako je to priliči jednoj europskoj zemlji. Ne može nitko biti cijepljen viškom cjepiva, a da to ne bude organizirano. Dakle, spomenut ću, ne znam, ja sam bio ministar transplantacija jetre, pa sad ako ne možete dobiti onoga koji treba tu večer rići na transplantaciju, je jetre, ne znam, telefon mi je zauzet ili nešto, pa vi taj trenutak tražite drugoga, to samo znači da je sustav neorganiziran. Dakle, ne vjerujem u to slučajnost i ne vjerujem da je bilo tko, spomenuo se rektora Borasa, dakle da je bilo tko se našao slučajno na tom mjestu, pa evo slučajno je bilo viška cijepe, pa evo ej bog di se oho aj se cijepi, ne ne to ne prolazi to u organiziranim zemljama i organiziranom sustavu ne prolazi hrvatska bi to trebala biti e, može li to ostati u zoni moralne odgovornosti ili možda treba kao što malo prije predlaže dr Goluža smijeniti ljude koji su se našli u takvoj situaciji ili možda otići i korak dalje i propitivati kaznenu odgovornost. Dakle, ja ne mogu suditi o tome jer imam malo informacija, no međutim ja znam da ja to ne bi napravio. Još jednu stvar ću vas zamoliti da komentirate. Premijer Plenković gurnuo je u fokus javnosti svoju raspravu, odnosno svoju burnu reakciju na jedan Facebook status jednog riječkog ugostitelja Bez obzira na to štko, tko što misli o, o tome, teško da se to može uh, usporediti sa progonom židova uh, ili s rasnom segregacijom u SAD-u, kao što to danas u Saboru napravio uh, gospodin Kapulica. Kako doživljavate tu Plenkovićevu reakciju, pogotovo u svjetlu toga da je Kapeli rekao da će Oni Butković zajedno otići na kavu, u taj kafić i porazgovarati sa vlasnikom? Evo, otiću i ja s njima kao bivši HDZ-ac, ali... Ono što ja mogu to komentirati, čini mi se da su nasjeli fenomenalan PR, čini mi se, gospodina Kovačevića i, dakle, čini mi se da ih je prveslavna sjednice vlade govoriti o kafiću ili o bilo kojem bilo kojoj izjavi bilo kojeg vlasnika kafića, ne podsjenjujući vlasnike kafića, kafića mislim da je ispod nivoa. Ja mislim da je, a čuo sam da je i otac od, čini mi se, gospodin Kovačić, bio utemeljitelj HDZ i to mi liči na fenomenalan pijarovski potez vlasnika toga kafića. I u tom smislu ja mu čestitam. Dakle, čestitam mu na pijarovskoj, jer svi ćemo, ja kad odem u rijeku, evo, tražit ću gdje je taj kafić. Evo, uspijaju u tome. A što kažete Ali ne da... zbog toga što je rekao, dakle, osuđujem te izjave i mislim da to nije dobro da se širiti na neki način pa i u provskom smislu ipak nedolične izjave mislim da to nije dobro ali velim dobar pjarovski potis. a što kažete na tezu da premijer gura u prvi plan tu priču kako bi skrenuo pozornost sa afera cijepljenja i nekih drugih problema koji muče njegovu stranku uvijek je to ma koji premijer bio i uvijek je to pitanje gura li se nešto naprijed da bi nešto ostalo iza ja ne vjerujem u to ali dakle takva je nekakav osjećaj javnosti da hadeze ima dosta problema sa kadrovima na idućim lokalnim izborima i evo, ako je tome, kao što vi kažete, ipak afere koje su iza ove vlade ili HDZ-a ostaju čitljive, vidljive i ne može to nitko i na bilo koji način prikriti. E, gospodine Milinoviću, hvala vam na gostovanju u našem programu. Naš gost bio je Župan lić Hosenski i predsjednik stranke Lipo Darko Milinović.